Principijelna primjedba, budući da je sud donio procesno rešenje da se primjedba kolege Jovanovića na sastav vijeća ima smatrati kao zahtjev za izuzeće. Po odredbama ZKP-a, po mojem mišljenju skromnom, sud je morao odložiti glavni pretres na neodređeno vrijeme, a ne za period od jedan dan, budući da je neizvjesno uopšte da li će sud prihvatiti odnosno navode zahtjeva za izuzeće. Dakle, to je bila moja primjedba isključivo principijelna, a nikako sa bilo kakvom namjerom da se taj pretres odlaže za neki drugi duži vremenski period. Dakle, vidjeli ste da postoji u pravu puno objektivnih razloga koji daju za pravo sudu da odloži glavni pretres. Smatram da ovo nije bilo u bilo kakvoj lošoj namjeri, nego isključivo u interesu i zaštiti klijenata, tako da je kolega Jovanović imao svoj stav u tom dijelu. Ja sam objektivno smatrao da je ta primjedba suštinski predlog za izuzeće, međutim na kraju sud je donio konačnu odluku.